Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U posljednjoj smo dnevnoj bazi za ovaj tjedan. Sezona je gripe i to će biti naša tema, a naš današnji gost je specijalist epidemiologije, voditelj službe za epidemiologiju Zavoda za javno zdravstvo naše županije, dr. Miljenko Ljubić. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, pozdrav vama i vašim gledateljima. Sezona gripe, lani je bilo dosta problematično, ta sezona. Dvije su osobe umrle. Prekjučer je zabilježen prvi slučaj kod nas. Je li ove godine već možemo reći da je stanje bolje nego lani? Pa mi u našoj službi za epidemiologiju u Zavodu za javno zdravstvo prikupljamo prijave oboljelih koji nam šalju obiteljski liječnici. Ove godine nam je, možemo reći da su prijave stigle nešto sa zakašnjenjem i imamo mali broj oboljelih. Točni podaci koje smo imali do juče, znači prijavljeno je ukupno 26 prijava oboljelih. To se radi o kliničkim slučajevima gripe koji nisu bili laboratorijski dokazani. Prije dva dana u našem laboratoriju službe za mikrobiologiju dokazan je i laboratorijski potvrđen prvi slučaj gripe na našem području i radi se o gripi tipa A, kao i većinom ovih oboljelih koji se javljaju u Hrvatskoj. Kao što ste spomenuli, u odnosu na prošlu godinu, kada je naša županija prednjačila po broju oboljelih u ovom periodu, možemo reći za sada, znači da nam tek gripa se pojavljuje na našem području i možemo očekivati u idućem vremenu nešto veći broj oboljelih. Ako se ne varam, lani je bilo više oboljelih u Metkoviću, to jest u dolini Neretve. Je li to i pitanje kako se vodi evidencija? Pa, prošle godine je baš bila specifična, znači i na području Neretve smo imali veći broj nego onim nekim područjima Hrvatske, a pogotovo na području naše županije. Mi smo tada razlog našli, možda je javnost malo previše bila senzibilizirana i na osnovu onoga nesretnog slučaja dječaka u Metkoviću, a isto tako naša služba u Metkoviću je, možemo tako reći, bazirana na bazi jednoga doma zdravlja, tako da lakše dolazimo do informacija o broju oboljelih. Postoji porast u liječenju gripe na alternativne načine. Što vi kažete na to? Pa mi kažemo uvijek da je najbolji način da spriječimo gripu, znači prevencija, upravo je cijepljenje. I svake godine, znači na sreću, bilježimo u posljednje tri godine da nam se broj cijepljenih u županiji povećava. Tako smo ove godine cijepili negdje preko 9.500 osoba, skoro za 3.000 više nego lani. Znači, građani su poznali najbolji način prevencije protiv gripe, a isto tako mi još uvijek smatramo da bi se trebao još veći broj odazvati na cijepljenje. Da posjetim, prije nekih 15 godina mi smo cijepili i do 15.000 osoba u našoj županiji. A osim toga, znači, kao što je uvriježeno u narodu, borba protiv protiv gripe u nekim znači se sredinama, kao recimo što je često se preporuča i kao narodni neki lijekovi, to sve dobro dođe, ali mi uvijek kažemo da je najbolji način upravo ovo što sam i naveo, cijepljenje. U posljednje vrijeme i po društvenim mrežama širilo se to veliko pouzdanje u vitamin C kao da on može riješiti gripu. On pomaže, ali on nije to. Pa jedna od preporuka svakako je, znači, u liječenju gripe je uzimanje dosta tekućine i vitamina C. Vitamin C je dobar, znači on se uzima, ali kao što znamo, znači on se ne može uzimati u neograničenim količinama, on je topiv vodi i sva ona količina koja je u višku, ona će se izlučiti urinom, tako znači da preveliko uzimanje vitamina C neće nam znači pomoći u liječenju gripe, nego znači u jačanju imuniteta, ali kažem samo u određenim količinama. Kad govorimo o cijepljenju koje ste spomenuli, te oscilacije u broju cijepljenih ljudi kroz dulji period godina, kako ih vi objašnjavate? Zašto su ljudi u nekom trenutku možda izgubili povjerenje u cjepivo? Kad si govorimo o gripi. Pa poznato je svima, znači, da je naša županija specifična upravo po
ovom svome stavu o cijepljenju, tako imamo, možemo reći da smo pri samome dnu što se tiče znači odaziva na cijepljenje, kako protiv gripe, odnosno tako i što nas puno više zabrinjava kao u odnosu na cijepljenje protiv ovih obveznih cijepiva što su preporučena, znači trend u svijetu, ali evo i u Hrvatskoj, znači se širio u ovim antivakcinalnim pokretima odbijanja cijepljenja. To je nažalost zabilježeno i u našoj županiji, ali evo možemo reći polako da se ti stavovi polako mijenjaju. Posljednje dvije godine isto tako primjećujemo da se taj stav mijenja i da je sve više roditelja koji cijepe svoju djecu ovim obveznim cijepivima koji su u programu, a isto tako, kao što sam već naveo, i ovo preventivno cijepljenje protiv gripe. Ljudi se, čini se, znaju izbuniti još uvijek na razliku između gripe i obične prehlade ili čak neke viroze. Koji je pravi način za to razlikovati? Pa često se, znači, brkaju ta dva pojma, odnosno te dvije bolesti. Znači, gripa je akutna virusna bolest, znači koju uzrokuje virus gripe, i za gripu je specifično, znači, uvijek taj nagli početak i sa visokom temperaturom. Znači, javljaju se opća slabost, bolovi u mišićima, glavobolja. To su ti opći simptomi, a iza toga tek dolaze, znači, simptomi od respiratornog trakta. Znači, to je curenje iz nosa, bol u grlu, suhi kašalj koji može trajati duže. Znači, i tek kasnije nastaju ovi respiratorni simptomi, a kod prehlada, znači, odmah nam počinju ovi simptomi od curenja nosa, iz očiju, kašalj, bolovi u grlu, i nema tako visoke temperature kao kod gripe. Znači, gripa vas jednostavno, mi kažemo, baci u krevet, dok sa prehladom možete i normalno hodati, i tako nije teška klinička slika. I još jedna razlika, znači, prehladu možemo dobiti više puta godišnje, dok gripu imamo samo jednom u godini dana, znači kada je sezona gripe. Postoji više vrsta virusa gripe, nije svake godine isti, kako se to događa? Pa virusa gripe, znači ovih tipnih što mi razlikujemo, to su tip A, tip B i tip C. Najčešći koji se javlja je gripa tipa A, a u manjem obimu i gripa B, dok gripa C se izuzetno rijetko javlja, znači, kod bolesnih osoba, ali kao što je poznato, ovi virusi imaju dosta svoju specifičnost. Mi kažemo, oni su skloni promjenama, mutacijama, pa svake godine imamo različite mutacije ovih virusa, znači na osnovu dva antigena koji se nalaze na virusu gripe, česte su njihove promjene, pa tako i svake sezone dobijemo neki novi virus, i onda on lako, pošto nije prepoznat u populaciji, dolazi do izbijanja ovih oboljenja, odnosno mi kažemo epidemija svake sezone. Znani su uzrok zašto se događaju te promjene? Pa virusi su inače, znači, virusi na svojim površinama imaju te antigene koji su skloni, znači skloni su mutacijama, promjenama, znači baš upravo ovi tipovi RNK virusa, kao što je virus gripe, oni su skloni ovim promjenama. Onda ljudi često kažu, aha, mi smo se sad ove godine cijepili za gripu tipa A, a došla je tipa B, je li to stvarno moguće? Pa nastoji se uvijek da se u sastavu cijepiva bude oni sojevi virusa koji se očekuju da bi mogli biti. To je, ne može se uvijek 100% pogoditi, ali znači sa praćenjem epidemiološke situacije, pogotovo znači ako je gripa bila na južnoj hemisferi, ona se očekuje isto tako i taj tip gripe na sjevernoj hemisferi, i tako se znači radi, odnosno radi se na proizvodnji takvih virusa cijepiva. Ali isto tako, znači, ako dođe neki tip drugi virusa gripe, i ti tipovi gripe koji su u cijepivu daće solidnu zaštitu kod onih koji se cijepe.
Gripa je, kao što smo rekli, sezonska bolest. Zašto se ona baš javlja u ovom dijelu godine? Postoji li neki razlog uopće? Pa, virus gripe je uvijek prisutan, odnosno za vrijeme sezone, odnosno kraj jeseni i početak zime, kada su hladniji dani, zrak je suh, lakše virus dolazi, znači prijemčiv je, a isto tako ljudi više borave u zatvorenim prostorima, pa dođe do lakšeg oboljevanja od gripe. Kad je hladno vrijeme, onda su upozorenja da se ne izlazi previše van i da se stoji u toplome, da se čovjek dobro obuče i slično. Međutim, preporuke općenito za gripu i prevenciju jest da treba provjetravati, treba boraviti na svježem zraku. Kako onda to dvoje spojiti? Točno je tako. Znači, mi smo rekli da za vrijeme sezone gripe treba isto tako baviti se nekim fizičkim aktivnostima, ne pretjerani, boraviti na svježem zraku, ali izbjegavati neke prevelike gužve. Znači, ne možemo mi biti tako kažemo, stalno u zatvorenom prostoru. Uvijek je dobro više boraviti na svježem zraku i sigurno, znači, ali prikladno se obući, slojevito, isto tako to nas može, znači, te mjere nas isto mogu dovesti da manji rizik od oboljenja od gripe. Ima li smisla cijepiti se nakon što je epidemija gripe već počela? Pa to su nama česta pitanja i dolaze nam ljudi upravo sa takvim pitanjima. Mi kažemo da može, znači i u tijeku epidemije mogu se osobe cijepiti, znači prvenstveno iz razloga, znači takve osobe ako su već u inkubaciji gripe i ako već imaju možda neke početne simptome, odnosno ne znaju da imaju gripu, mi ih cijepimo iz tog razloga. Ne možemo i garantirati da će ih cjepivo potpunosti zaštititi, ali može štititi to cjepivo od komplikacija. Znači, veoma bitno kod gripe, pogotovo kod ovih kroničnih bolesnika i starijih, da spriječimo te komplikacije, prvenstveno upale pluća, koje za starije osobe i bolesne može doći i do čak smrtnog ishoda. Najranjivija skupina u ovoj sezoni gripe su upravo stari i djeca. Točno tako, ali evo kažemo mi iz naših evidencija vidimo da nam se upravo najveći broj cijepi i starijih osoba, što je za pohvaliti, znači, ali isto tako znači broj bi trebao nešto biti veći. Predviđa se da bi čak te starije populacije trebalo se negdje procijepiti i do 75%, ali mi smo negdje na oko 30-40% što cijepimo te populacije. Isto tako mala djeca, znači isto tako su ranjiva skupina, ali nažalost veoma mali broj nam se djece cijepi, a što upravo imamo da je najveći broj u ovim prethodnim godinama oboljelih upravo među malom djecom, što predškolske i školske dobi. Postoji šansa da netko tko se cijepio na vrijeme ipak oboli od gripe? Postoji, znači, pogotovo znači ako cjepivo, mi uvijek kažemo cjepivo vam ne može pružiti 100% zaštitu, on najbolja zaštita je kod zdravih mladih osoba, a najlošija je kod starijih osoba, ali isto tako kao što sam rekao i ta zaštita bila ona i do 20-30%, ona će spriječiti komplikacije kod ovih koji su se cijepili. Kako sve može doći do komplikacija u slučaju gripe? Znači, prvenstveno mi kažemo da kod gripe potrebno je mirovanje. Mi kažemo treba gripu odležati, uzimati dovoljno tekućine mi kažemo da je liječenje simptomatsko. Znači, ako imamo visoku temperaturu, snižavati temperaturu, kod glavobolja uzimati lijekove protiv bolova, dosta tekućine i onda prvenstveno, znači, bi trebalo doći do poboljšanja. Ako u slučaju znači ovih mjera koje sam naveo i dalje temperatura raste, odnosno nakon 2-3 dana kad nam je pala temperatura pa se ponovno
ponovno javi ili dolazi do otežanog disanja, bolovi u prsima, takve osobe bi se trebali svakako javiti svom liječniku, jer možda doći do komplikacija gripe, znači može se na gripu, mi kažemo, nakalemiti neka bakterija i onda da izazove bakterijske upale srednjeg uha, bronha, pluća, i onda mi dolazi do tih komplikacija koji svakako trebaju liječničku intervenciju. Kad netko već oboli od gripe i prepoznaje da se o tome radi, što savjetujete da onda dalje radi? Onda je s cijepljenjem gotovo. Točno, znači mi smo već rekli koje su mjere, koje je liječenje. U svakom slučaju, kod lakših slučajeva, takve osobe ne bi trebale da idu u ambulante po ove lijekove koje sam naveo. Znači, to je simptomatsko liječenje koje mogu njihove najbliži nabaviti u ljekarnama i odležati kod kuće, ne ići u ordinacije, tako prvenstveno iz razloga zbog mogućeg širenja, znači u čekaonicama daljnje da se širi, a isto tako, znači kod ovih slučajeva kad se mogu javiti komplikacije, tek onda takve osobe se mogu javiti svome liječniku. Kad govorimo o prevenciji koja je jako važna, naravno cjepivo, evo vi ste rekli da je broj jedan, uz to idu i primjerice prehrana, ljudi kažu recimo kupus je zdrav, treba ga jesti i ovo doba, koji su možda neke najbolje namirnice za konzumirati? Pa evo, kao što ste rekli, znači uz ove mjere što sam napomenuo, znači prvenstveno dolazi raznovrsna prehrana bogata vitaminima, znači mi možemo reći da u našoj županiji možemo zahvaliti da imamo ovoga sezonskog voća koje je dosta bogato i sa vitaminima, znači to su voće, povrće, razne žitarice, dosta tekućine i jednostavno znači prilagoditi se ovoj sezonskoj hrani i kao što sam već rekao, vitamine i to je to. Rekli ste da je porast broja cijepljenih u županiji, što je po vašem mišljenju dobro čuti. Je li se ikad dogodilo da je u našem kraju bilo smrtnih slučajeva od gripe kroz povijest? Pa evo, spomenuo sam i ovaj tragični događaj nesretnog dječaka iz Metkovića. Prvenstveno je kod njega bila, znači, gripa u prvom slučaju, a onda je došlo do infekcije sa streptokokom koji je nažalost i tragično završio. Što se tiče samih smrtnih slučajeva, znači najteži slučajevi koji se dogode u bolnici, oni se i prijave u našu službu. To je relativno mali broj, ali je nešto specifično za gripu, što mi epidemiolozi kažemo da u vrijeme sezone gripe se pojavljuje jedan višak smrtnosti. Znači da se primjećuje da više ljudi umire tijekom sezone zime, što se sigurno može pripisati i oboljenjima od gripe. Mi evo nastojimo svake godine napraviti ovo vrijeme neku emisiju, podsjetiti ljude na to što i kako se treba ponašati. Govori li se u javnosti dovoljno? Pa dovoljno nikada dosta. Znači naš Zavod za javno zdravstvo je prepoznat po nekim preventivnim akcijama. Mi znači svake godine prije sezone gripe na svoje web stranice stavljamo članke o gripi, kada počinje cijepljenje, gdje se mogu cijepiti, koji su znaci bolesti, preporuke za cijepljenje. Svakako, znači, osim ovih na stranicama našeg zavoda, naši djelatnici istupaju i u raznim medijima, što je za pohvalu, i svakako, znači, na jedan širi način informirati naše građanstvo o samoj bolesti i mjerama prevencije. Mislite li da nekad u medijima poglavito ima i širenja nepotrebne panike, to jest da se i senzacionalistički pristupa baš temi gripe, evo? Pa točno, ima i takvih informacija. Znači, gripa iako je bezazlena bolest, znači ona, kao što sam i rekao, nekad zna imati smrtne ishode, ali treba sigurno shvatiti i ozbiljnost
ove bolesti, ali ne na jedan senzacionalistički način prilaziti tome. Znači, uvijek je dobro provjeriti informacije ko vam daje, gdje ste pronašli te informacije. U krajnjem slučaju možete se javiti uvijek u svojim sredinama i zdravstvenim službama. One će vam dati najbolju informaciju. Koristili smo nekoliko puta taj izraz epidemija gripe. Koja je uopće definicija epidemije, to jest kad je neka bolest došla u fazu, to jest prerasla u epidemiju? Pa mi za gripu uvijek kažemo da je pojava bolesti u epidemijskom obliku, jer je veći broj oboljeli. To je jedna definicija bolesti, znači kada se javlja veći broj oboljelih uobičajeno od nekoga broja. Isto tako, znači, za vaše gledatelje možemo reći, mi epidemiju nekad smatramo i pojavu samo jedne bolesti. Znači, ako je ona neobičajna po svome mjestu nastanka, odnosno ako nismo imali tu bolest, već za nas to može biti znak da može doći do epidemije. Odnosno, ako su dva ili više slučaja povezani, znači od neobičajnog broja koji se očekuje, mi u takvim slučajima uvijek govorimo da se radi o epidemiji. Postoje i druge bolesti koje imaju, tako reći, svoju sezonu, to jest, da, sezonu epidemije, je li tako? Postoje, znači... Što nam je sljedeće? Pa, sada, evo, upravo što nam je aktualno, znači, evo, već to i po medijima se spominje, sad su neke respiratorne bolesti koje su specifične za neka druga područja, recimo sada grupiranje bolesti ovih virusnih upala pluća u području Kine. Znači, već je to neobičajen broj, već se Svjetska zdravstvena organizacija brine. Znači, mi danas znamo da je svijet globalno selo, znači putevi ljudi i roba su svugdje u svijetu. Znači, danas to imate na Dalekom istoku, može se sutradan pojaviti i kod nas. Znači, za vrijeme ovih zimskih perioda su neke respiratorne bolesti, ljetu dolazi više neke crijevne bolesti. U svakom slučaju mi pratimo ta stanja, uvijek nastojimo, znači, izići u informaciju u javnost da se ljudi upoznaju šta im tada prijeti, i svakako to je i zadatak našeg zavoda. Ospice su isto bile jedna vrlo aktualna tema. Je li bilo više ospica nakon što su one bile na svim naslovnicama? Pa, na sreću, znači, mi smo prošle godine, odnosno, imali jednu malu epidemiju, to je bilo negdje ukupno 19 oboljelih, i baš zahvaljujući angažiranosti djelatnika zavoda i svih medicinskih djelatnika smo uspjeli spriječiti daljnje širenje te infekcije. Znači, radi se o 2018. godini. Znači, 2018. godini, i upravo, znači, zahvaljujući tome nije došlo do daljnjeg širenja epidemije. Imali smo to upravo pred turističku sezonu. Znamo da je Dubrovnik turistički grad i nije došlo nikakvog utjecaja bi bilo na turističku sezonu. Isto tako, znači, 2019. u Hrvatskoj smo imali nešto manji broj oboljelih od ospica, ali na sreću u našoj županiji nije zabilježen niti jedan slučaj. Kad govorimo o epidemijama, uz to je povezana odmah i ta tema cjepiva o kojoj smo isto već govorili. Koliko su cjepiva u stvari opasna, koliko ima razloga za strah? Pa, to je to pitanje koje, vjerujem, čujete uvijek iznova. Pa mi sa takvim pitanjima se često susrećemo, shvaćamo i zabrinutost roditelja, interes medija, ali po svaki put nastojimo dokazati. Znači, sva ona cjepiva koja se koriste u Republici Hrvatskoj, to su cjepiva koja su odobrena od ovlaštenih agencija. Znači, prije puštanja u promet tih cjepiva izvršena su sva moguća testiranja o njihovoj korisnosti i neškodljivosti. Znači, u Hrvatskoj se koriste provjerena, sigurna cjepiva, znači, i u programu cijepljenja, znači, upravo takva su cjepiva, znači, koja imaju daleko, daleko veću korist nego od nekih blagih nuspojava koji se često spominju kao neki razlog odbijanja od cijepljenja.
Koje su neke najčešće zablude s kojima ljudi pristupaju cjepivu? Upravo zbog takvih nekih informacija koji ljudi nalaze u nekim dijelovima medija, to su neprovjerene informacije. Prvenstveno, znači, da li se radi o nekim supstancama koji uopće nema u cjepivu, znači da su to nekada spominju su živa, pa onda neki da cjepiva izazivaju teške reakcije, pogotovo u dječjoj dobi autizma. To naravno znači plaši roditelje i opravdan je njihov strah, ali sigurno u razgovoru sa njihovim izabranim liječnicima, cjepiteljima, kao što imaju povjerenje u liječenje njihove djece, isto tako bi trebali imati i povjerenje kad im liječnik savjetuje šta je potrebno da se zaštite od tih bolesti upravo cijepljenje. Što u slučaju kad liječnik kaže ne cjepivo? Pa teško je zamisliti, znači mi imamo takvih slučajeva, čak i kolega koji istupaju u takvim u medijima sa takvim stavom, međutim taj stav je prvenstveno osuđen od nas struke, Hrvatske liječničke komore, i sigurno takvi istupi štete i zbunjuju roditelje, i ja se nadam da će i od strane Ministarstva zdravstva i od liječničke struke sigurno takvi istupi sigurno trebaju biti sankcionirani, i mislim da im nije mjesto u našoj liječničkoj struci. Da se pred kraj razgovora vratimo još malo na temu gripe. Kakva su vaša predviđanja za nastavak ove sezone gripe? Pa jedna izreka, znači, za gripu koja uvijek vrijedi, znači da je gripa nepredvidiva bolest. Teško je prognozirati koliki će biti broj oboljelih, ali svakako, znači, mi u narednom periodu očekujemo povećanje broja oboljelih. Prvenstveno, znači, djeca su nam se vratila u školske ustanove, veći broj ljudi će boraviti u zatvorenim prostorima, i tako da možemo očekivati veći broj oboljelih, i ne možemo, znači, predvidjeti kada će biti najveći broj oboljelih, dokad će to trajati. Kao što sam već rekao, prošle godine je već veći broj bio nama u 12. mjesecu, a za sada je to minimalni broj kako u nas u županiji, tako i u cijeloj Republici Hrvatskoj. Evo, uz minimalni broj oboljelih i u našoj županiji u Hrvatskoj, vrijedi još jednom naglasiti po pitanju cijepljenja, u našoj županiji stojimo bolje nego lani. Točno, znači, upravo drago nam je što se veći broj odazvao na cijepljenja. Isto tako, znači, kao nije još uvijek sezona gripe u zamahu, svi oni koji se nisu cijepili, a spadaju u neke rizične skupine, mogu se javiti kod nas u Zavod na cijepljenje ili kod svojih izabranih liječnika. Cjepiva još ima. Cjepiva ima, ili se ikad dogodilo da ga je nestalo? Pa, kao što sam i rekao, prijašnjih godina kad smo cijepili negdje do 15.000 osoba, često nam se događalo, znači, da nestane cjepiva. Ove godine smo, kao što sam i rekao, prvo smo imali 8.000 doza, i to nam je planulo, tako reći, planulo u jednome dahu, i zahvaljujući Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje mi smo dobili i dodatnih 1.800 doza, znači negdje smo cijepili oko 9.500, tako, znači, nestašice cjepiva nije bilo. U odnosu liječnik-pacijent vrlo je važno povjerenje. Biste li vi rekli da ljudi i dalje vjeruju liječnicima? Pa to je, znači, mi na tome principu, znači, kao humanisti, kao liječnici koji smo izabrali to zvanje, prvenstveno pomagati drugima, sigurno smatramo da između nas bi trebao i postojati između nas i pacijenata odnos nekoga povjerenja, uvažavanja, i ja se nadam da većina mojih kolega, odnosno žitelja naše županije, nailazi na takve liječnike i sa zadovoljstvom mogu kazati, znači, da taj odnos i postoji. Hvala vam lijepo što ste danas bili naš gost i što ste nas informirali o svemu o čemu smo govorili. Vidimo se ponovno nekom drugom prigodom. Hvala i vama.
Hvala i vama poštovani gledatelji što ste i danas bili uz emisiju Na dnevnoj bazi. Želimo vam ugodan vikend, a u ovoj se emisiji ponovno družimo od ponedjeljka. Ako ste neke od emisija tijekom ovog tjedna, a i ranije propustili, sve ih možete pogledati na našem YouTube kanalu. Hvala vam i doviđenja.